Koja je razlika između sistoličkog i diastoličkog krvnog tlaka? Sistolički i diastolički krvni tlak ukazuje na snagu krvi na zidovima krvnih žila dok putuje kroz tijelo. Obje vrste krvnog tlaka mjere se u milimetrima žive, mmHg, ali kada se napišu zajedno kao frakcija, to se radi bez navođenja mjerne jedinice mmHg, kao što je 128 desetina. Sistolički krvni tlak je najveći broj frakcija, a diastolički krvni tlak je donji broj. Mjerenja s istoličkog i diastoličkog krvnog tlaka događaju se u suprotno vrijeme od otkucaja srca. Maksimalni tlak ili sila koja se vrši na krvne žile se bilježi kao sistolički krvni tlak. Događa se kako srce kuca i kontrakcija lijeve klijetke srca gura krv u aortu. Sistolički tlak omogućuje krvi da nosi kisik i hranjive tvari u cijelom tijelu. Nasuprot tome, diastolički krvni tlak je minimalna sila na krvne žile između otkucaja srca kada je srce opušteno. Dijastolni tlak se bilježi neposredno prije nego što ventrikula srca potisne krvu aortu. Ovo mjerenje je najniže kada se komora ponovno napuni krvlju ono što se smatra normalnim čitanjem za sistolički i diastolički krvni tlak neznatno varira u različitim zemljama. Na primjer, u Sjedinjenim američkim državama, normalna očitanja za odrasle osobe su 90-120 mmHg za sistolički i 60-80 mmHg za diastolički krvni tlak. U Velikoj Britaniji je do 140 mmHg normalno za sistolički, a do 90 mmHg je normalno za diastolička mjerenja. Očitavanje s istoličkog i diastoličkog krvnog tlaka za osobu, prirodno će se mijenjati tijekom dana zbog cirkadijanskog ritma tijela. Krvni tlak će također reagirati na promjene u tijelu zbog vježbanja, bolesti i lijekova, između ostalog. Najbolje je da osoba nekoliko puta tijekom dana provjeri očitanje krvnog tlaka kako bi dobila prosječni broj umjesto da se oslanja samo na jedno mjerenje. Općenito, sistoličko čitanje smatra se važnijim od diastoličkog broja za dijagnosticiranje različitih vrsta kardiovaskularnih bolesti za osobe starije od 50 godina sistolički krvni tlak postupno će se povećavati s dobi za većinu ljudi zbog faktora kao što su otvrdnjavanje arterija i nakupljanje plaka u krvnim žilama dugoročno dosljedno visoki krvni tlak ili hipertenzija mogu dovesti do oštećenja organa ili srčanog udara